od kad su fratri došli jedan mali samostančić ovdje koji je bio četvrti na ovog današnjeg, tako je bio male, sobice su bile male, male, nije bilo komfora današnjega, nije bilo nikakvih velikih prostora, ljudi su živjeli puno jednostavnije nego mi danas. Nije im puno trebalo, ali imali su u srcu taj žar i tu ljubav koja je znala živjeti, odgovarati u i onim teškim vremenima koji su bili objektivno teži nego danas. Je upravo danas, na taj dan lijepi, kad ovaj samostan slavi, dakle, svoj imendan, svoj titular, svoju zaštitnicu, Gospod pobeđenja, mi slavimo i prvu pričast. 18. ovi anđela, koji nekad samo budu zločesti, inače su uvijek dobri, koji su se proteklu godinu spremali, oni su u trećem razredu. Nekada se prva pričast primala i ranije. Sad je određeno da prva pričast bude u trećem razredu, a krizma u drugom srednje škole. I taj period od tih, recimo tako, 8 godina, trebalo bi da djeca odrastu i u mudrosti, i u dobi, i u milosti, i da imamo od njih onda za koju godinu visoke, pametne, dobre, ali ljude koji znaju o čemu se radi, što mi slavimo. Ali oni dobro danas znaju što slave, mi smo to proteklu godinu na vjeronauku učili, danas slavimo prvu pričest, oni primaju onu bijelu postiju, a ta bijela postija jeste u stvari pšenično brašno koje pšenično brašno koje se napravilo, ali tako da se lakše može blagovati, a to je ono što Isus na posljednjoj večeri rekao, a Isus je rekao na posljednjoj večeri, uzmite i jedite i dao im kruh. To je taj kruh, ta vjera postija, to je onaj kruh posljednje večere koji Isus dao svojim učenicima. I mi danas, upravo ćete vi danas, dragi mladi prijatelji, po prvi put ispunjati tu Kristovu zapovijed, uzmite i jedite. I vi ćete danas blagovati, jesti, primiti tu malu bijelu postiju koja, rekli bismo tako, vas i Isusa čine prijateljima, vi s Isusom kao apostoli sjedite za posljednju večeri za onaj stol i blagujete s njime jer vam je on dao tu zapovijed, uzmite i jedite. Vi ste nova generacija. Zamislite samo koliko je u 600 godina samo ove crkve prošla generacija. Zamislite vaše djedove, pradjedove, bake, koje su ovdje ili negdje drugdje primili svoju pričest. Vi ste jedna nova generacija koja raste. I to je nešto što, vi ste novi ljudi, ali isto tako ljudi koje Isus zove, koji trebaju Isusa. Novi ljudi koji s Isusom se drugujete, koji s Isusom želite biti, koji ćete biti Isusovi prijatelji i apostoli. Danas smo slušali evanđelju gdje Isus govori, pođite, učinite mojim učenicima sve narode, krste ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ti narod. I taj, to trojstvo i to krštenje, upravo je i danas, osim ovog svega što smo nabrajali, danas stavimo svetovinu presvetog trojstva. Dakle, Boga u njegovoj tajni, Boga u njegovoj dubini, Boga u nedohvatljivom misteriju kome jeste Bog i kome ljudski um ne može nikada
doći dovoljno duboko da bi ga mogao shvatiti i obuhvatiti. Mi smo danas u našoj župi u Šumetu imamo jednu crkvu koja je posvećena Presvetom Trojstvu ili Svetoj Trojici, kako se to kaže. Evo, sve to čini ovaj sveti, lijepi dan, posebno svećan, posebno velik. I zato, dragi prvopričesnici, zapišite ne na samo na papire koji će vam ja iduće subote dati, ne danas su moje prizdanice, jer iduće subote ćemo se opet sresti. Nije završio pričešću vjeronauk, jer škole još ima 15 dana, koliko ja znam, pa ćemo mi onda završavati kad bude. Dakle, osim onog papira koji ćete dobiti, najviše voli da vi to zapišete u svoje male glave, u svoje pameti, u svoja srca. A vama, dragi roditelji, se obraćam sa posebnim osjećajama, jer znam da ste vi danas posebno dirnuti, posebno ponosni što imate djecu ovako lijepo koja su došla do ove visine pameti, do ove osobnosti, rekli bismo, i to je veliki dan. Koga nisam možda ni vi uvijek svjesni. Stavljam na nasice upravo da danas zahvalite za dar dječice, za dar svoga djeteta, i da vas najveća ponosa učini poniznima pred darom života, da ste vi bili smjeli služiti životu i da ste odareni ovakvom djecom. Kućeš većeg dara na ovom zemlji. Kućeš većeg blagoslova na zemlji. Nema će. Prema tome, dragi roditelji, ovaj dan vas obvezuje da ne prepustite svojoj djeci stihiji, da još budete s njima, da imaju pratnju, ali pravu pratnju. Ne pratnju riječima, savjetima, nego primjerom, prijateljstvom roditelja, vremenom, zajedništvom. Oni vas beskrajno vole, ali i zahtijevaju od vas isto tako veliku ljubav. Prema tome odgovorite upravo na tu ljubav. A vi, dragi vjernici, ovo nije samo festa u obitelji, ovo je festa svih nas. Svih nas koji s ovom djecom smo se bavimo, odgajamo, pomažemo, odnemažemo možda nekada, ali cijele ove zajednice koja se raduje da u svojoj sredini nastaje ovo blago da raste na dinama i nadamo se da će izrasti prave ljude koji će biti blagoslov ne samo svoje obitelje, nego zajednici i crkvi i narod. Zato i to radosti cijele naše župne zajednice, svih vas, svih ovih ljudi koji su se skupili da na ovu svetu misu, da radosno s vama proslavimo ovaj sveti dan. Evo, sad ćemo proslaviti svetu misu, kako je to red, sada ćemo predstaviti najprije djecu i po jedan roditelj doći s djetetom, primit će svijeću. Zašto svijeću? Svijeća je simbol predaje, on će predati svome djetetu svijeću, a u svijeći je sadržana i ljubav, i vjera, i nada za njihovu djecu. Djeca će primiti u svijeću i držati je i zajedno s nama onda izmoliti vjerovanje i onda će svijetiti sveta misa kako već slijedi. Dignimo se na noge. Sada neka, kad budu prozivani, kako budu prozivani, neka izlazi dijete s roditeljem, roditelj će paliti svijeću i predati svome djetetu. Oj, Vlado, da neće već.
Matko, działamy, nie? Thank you.
ca un bolan. Dora Pergis. Gino Radinkovic. Thank you.